Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Početkom ovog tjedna obilježen je Nacionalni dan osoba s cerebralnom paralizom, pa kud bolji razlog da i o tome govorimo i u našoj emisiji o obitelji, među kojima su i obitelji koji imaju nekog svog člana s invaliditetom. Pristiglo je jako puno vaših pitanja. U ovoj emisiji, nažalost, nećemo moći na sve odgovoriti. Vrlo često kad imamo ovu temu, nakon emisije ste razočarani jer ne čujete ništa o znanstvenim dostignućima, jer nismo ugostili neke vaše liječnike, jer nismo uvrstili neke vaše udruge i tako. Jednostavno ne možemo sve zadovoljiti, ali pokušat ćemo, s obzirom da je ovo emisija i o osobama s invaliditetom, dakle za cijelu zajednicu, da se educiramo od osoba s invaliditetom, od roditelja djeteta sa cerebralnom paralizom i od liječnika koji sa njima jako dugo radi. Dakle, dozvolite da odmah krenemo na posao. Prvo ću vam predstaviti svoje goste. Nemojte se, molim vas, javljati barem 20 minuta da uvodno imamo o ovoj temi. Onda ako smo nešto propustili, izvolite slobodno i vi recite dajte svoj glas. Prije svega, uvažena gospodična, Gospodična Monika Gerić iz Zagreba. Hvala vam lijepa. Prvi put ste evo ovako u emisiji uživo i s velikim zadovoljstvom vas pozdravljam. Izvolite se predstaviti. Ja sam Monika Gerić, dolazim iz Zagreba. Završila sam osnovnu školu na Goljaku, srednju školu u Dubravi. Radila sam, sada sam u mirovini. Aktivna sam u udruzi cerebralne dječje paralize Zagreb i na svim područjima koja su usko vezana za osobe s invaliditetom i kada me pozovu ja se nastojim odazvati. Jednostavno da promoviramo da educiramo, tako je, da educiramo ljude kako je to živjeti s invaliditetom i s cerebralnom paralizom. I kako kvaliteta života može rasti ako se dobro educiramo. Tako je. Iako imamo volje i ako ne odustanemo. Tako je. Uvijek treba imati volje. Hvala vam lijepa na lijepom uvodu. S nama je i gospodin Gordan Klačinski, predsjednik društva osoba s cerebralnom i dječjom paralizom Zagreb. Vidjet ćete, poštovani gledatelji, dolje će pisati CDP Zagreb, pa sam ja pročitala da čujete o čemu se radi. Također otac ste djeteta, djevojčice od 11 godina. Hvala vam lijepo što ste s nama. I na kraju ono što vas mnoge možda i najviše zanima, jer će uglavnom davati najčešća pitanja, docent dr. Šimun Šakić, primarius, doktor medicine, specijalist ortoped, pogotovo dječje ortopedije i tako. Poštovanje, hvala vam što ste s nama. Hvala vama da ste me pozvali. Naravno, i moram još samo reći, poštovani gledatelji, da čujete zašto uvijek govorimo da to mora biti dobra koordinacija, timski rad, zašto svi moramo biti nekakvi partneri i kolege i pružiti ruku i prije nego što nas netko traži da za rješavanje problema. Jedan od njih je, dakle, i gospodin dr. Šakić, koji je član stručnog savjeta Hrvatskog saveza udruga cerebralne i dječje paralize. Dakle, itekako je prava osoba koja nam je došla danas u goste. Poštovani i dragi gosti, cerebralna paraliza jest stanje, a ne bolest. Mnogi ste me pitali, imam dijete s cerebralnom paralizom, može li se to izliječiti, kako se ta bolest liječi? Doktore, izvolite. Dakle, cerebralna paraliza prema Svjetskoj zdravstvenoj organizaciji nije bolest, nego stanje koje je stalni poremećaj tijela i pokreta uzrokovan disfunkcijom, odnosno poremećaja mozga zbog lezije koja je nastala prije nego li je rast i razvoj mozga bio završen. Dakle, imamo leziju mozga, a patologija je također ona vidna na periferiji. Bilo nogu, ruku, odnosno kralježnica tijela. Dakle, poštovani gledatelji, ovo su medicinski stručni izrazi, ali ja ću pokušati zajedno sa svojim gostima prevesti. Nikako cerebralna paraliza nije izlječiva. Do sada nije izlječiva. Znate li nekoga? To pitam zato što ste mnogi postavili to pitanje i sad ćete reći zašto postavlja to. Zato što ste mnogi pitali, bez obzira što smo imali jako puno emisija o tome, je li se to može izliječiti jer ste negdje čitali da su na putu tome, da znanstvenici možda negdje su već na tragu toga, da možda već toga ima. Dakle, tko bi na to mogao bolje odgovoriti nego gospodin liječnik? Pogledajte, to je sad relativno pitanje. Ako govorimo o cerebralnoj paralizi, znači imamo kliničku sliku, a ona je tu.
A ako imamo leziju mozga, dakle oštećenje mozga, ako je počeno liječenje rano, ili čak nije ni početo, teško lezija mozga može završiti potpunim izlječenjem, a imam primjera u familiji, bez bilo kakve terapije. Čak recimo znaju se reći roditeljima bolje da vam to dijete umre, dijete proživi bez bilo kakve fizikalne terapije i normalno živi i normalno se razvija neurološki i motorički. Dakle, to nije još došlo do kliničke slike. Ono što se kaže samo po sebi se riječilo. Ali ako već imamo kliničku sliku, ona se može poboljšati, može biti perfektna, ovisi kad ćemo početi liječiti. Treba započeti liječenje odmah čim se postavi dijagnoza, odnosno i prije dijagnoze, ako imamo prematurus, dakle prije nedonošće, koje je prije rođeno, trebamo odmah tražiti patološke, dakle abnormalne nalaze, primitivne reflekse, da bi ih isključili i prije nek se razvije, manifestira u svom punom obliku. Dakle, tada bi mogli liječiti, jer davno je to još Phelps govorio da od 7 na 100.000 ljudi rodi se 7 djece sa cerebralnom paralizom. Ali jedno od tih je toliko blago da praktički liječenje nije potrebno. Dakle, to je davno zaključeno i mi smo vidjeli iz prakse. Ja sam radio u klinici za ortopediju na Šalati, počeo sam inače specijalizaciju u Sloveniji i tamo i ovdje u Hrvatskoj smo vidjeli da je moguće sa praktičkim vrlo blagom fizikalnom terapijom. Ali normalno, ako imamo manifestnu kliničku sliku koja može biti vrlo izražena već kod poroda, jer lezija može biti intrauterino, može biti... O tome uglavnom govorimo. Da, lezija mozga, povreda mozga može biti unutar intrauterino, ali je vrlo često, kako mi kažemo, perinatalno, oko poroda, dakle težak porod. Glavni razlog je nedostatak kisika. Dakle, glavni razlog nedostatak kisika koji onda oštećuje krvne žile, dolazi do krvarenja, vrlo često su tu takozvani lateralni ventrikli mozga i kompresija na određeni parenhim. Gdje će se razviti ta povreda mozga, imat ćemo takvu kliničku sliku. Najviše je to spastični oblik cerebralne paralize, skoro 80%, koji na sreću se najlakše liječi. Recite, molim vas, može li se ta dijagnostika obaviti u svim većim centrima u Hrvatskoj ili su svi... Pa pogledajte, može se i u manjima, odnosno možeš i u ambulanti posumnjati. Ako neko se bavi, neuropedijatar, neurofizijatar ili ortoped koji se bavi djecom, može posumnjati na moguću leziju mozga. Postoje recimo banalne stvari koje možda roditelji ne znaju, recimo otežano disanje, sisanje i gutanje kod djeteta koje je možda imalo prvo dijete pa nije imalo problema, može majka sama, ako je educirana, normalno, od bilo koga, od kako se kaže, u savjetovalištu za žene koje će roditi i tako dalje. Dakle, otežano disanje, sisanje, gutanje može biti znak lezije baze mozga. Dakle, da će se razviti takozvana povreda ekstrapiramidnog puta, to je rijetko, jedno 15%, ili siromaštvo pokreta. Majka je imala recimo 2 djece, treća ima nekako oskudne siromašne pokrete, to je vjerojatno da se razvila povreda kore mozga. To je najčešće 80%, to je taj spastični oblik cerebralne paralize. Dakle, može već i roditelj posumnjati, ali normalno, nema uopće problema, ne treba veliki dijagnostički centri. Može se raditi ultrazvuk u svim ambulantama u Hrvatskoj. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa za to. To je banalno, onda još... Molim vas da jednostavno idemo malo gradirati ove teme u emisiji. Dakle, dobili smo kliničku sliku, kako smo rekli, dijagnoza je cerebralna paraliza. Što onda? Roditelji, uglavnom koji su se meni javili, su rekli: nama je život sad stao, ne znamo kako se pokrenuti. Evo, izvolite, i kao otac mi o tome slobodno svjedočite, ali i kao i predstavnik udruge stvarno možete o tome dosta reći. Pa je, mi smo imali stariju kćer, 14 godina koja ima, Paola nam je bilo drugo dijete i vrlo brzo smo primijetili simptome, da joj visi glava, da ne drži glavicu, da je mlitavo, da samo leži, da se ne okreće i u biti smo... U kojoj dobi ste zapravo primijetili to? Pa već sa 3 mjeseca ona ništa nije, uopće nikakve znakove da nešto da može napraviti. Tako da smo mi već sa 8 mjeseci krenuli sa terapijama. Tako već smo u biti sa 8 mjeseci znali njenu dijagnozu i to je bio veliki šok, normalno, kao i svakome. Jer je sa prvim djetetom bilo sve potpuno normalno u redu, a sa drugim je to zakompliciralo se i
Tako je ispalo. I normalno dok smo prebrodili sve to, najbitnije je da se shvati u glavi što prije krenu dalje i srediti svoj život. I prihvatiti stanje tako kako je. Znate zašto vas upitam? Evo sad ponovo se obraćam poštovanim gledateljima, zato što su mi se javile majke koje su rekle da zapravo imaju osjećaj kako su sve oči uperene u njih, da je ona kriva. I traži se krivac. Vrlo često imate ta iskustva u udrugama da se traži krivac, a najbitnije je da se zna poruka koja krivnja, nema krivnje, idemo dalje. Da, normalno. Treba krenuti dalje, treba naučiti se živjeti s tim. Nije to sad da, mislim, nije ni lako, ali treba posložiti život prema djetetu, prema njegovim potrebama i tako. I krenuti dalje. Što prije se to napravi, život ide dalje normalno. Jer nema od toga ništa da sad, zašto, milion pitanja, nema potrebe. Ko vam na tom putu pomaže? Uvijek govorim partnerski odnos sa liječnicima, tko još? Da, normalno. Pa i udruge i družimo se dosta roditelji, između sebe izmjenjujemo, savjetujemo jedan drugoga. Oni su, ne znam, probali ono i mi smo isto probali, isto kao i mladi roditelji. Lovili smo se za slamke, kako se kaže, pa smo isto obišli pola Europe. Od Mađarske, ne znam, mislim, stvarno. Što ste tražili? Evo to me zanima. Što ste tražili? Mogućnost izlječenja ili što? Da. Isto smo bili u zabludi da će naše dijete prohodati, da će biti sve u redu, da će to potpuno normalno sve biti s vremenom i tako su nam obećavali i mi smo, na kraju se to svelo sve samo na davanje novaca. I stvarno što se kaže da ljudi dovedu se u takvu situaciju. Tako smo i mi isto, supruga je sa malom jedno vrijeme živjela u Mađarskoj, ja sam sa starijom kćerom, kćer je bio ovdje, pa stalno smo putovali po njih pa nazad i to više nije moglo funkcionirati i onda smo shvatili u biti da od toga više nema ništa, da jednostavno to je samo bacanje novaca, mučenje, ubijanje, da treba krenuti dalje i tako smo nastavili živjeti. Terapije, sve to što smo mi prošli po Europi, sve te terapije ima i ovdje. Samo smo mi uvijek mislili u glavi možda je vani nešto bolje, ne znam, mislim, to su zablode. Sve to stručnjake imamo velike, tako da udruge su sve jače. Ali isto tako, vrlo često, s obzirom da sam radila ove emisije, istaknuto je kao jako važno da, bez obzira što je dijagnoza cerebralna paraliza, liječiti Moniku ili liječiti nekog Davora, ima se možda drugačiji pristup. To je bitno, jednako kao osobu sa Down sindromom. Dakle, to su različiti svijetovi. Monika, evo izvolite da vas sad uključimo. Zanima me i vaše djetinjstvo. Ono što vi želite istaknuti, da upoznamo što znači živjeti s cerebralnom paralizom. Pa kao što je doktor rekao, rođena sam sa 7,5 mjeseci, ponestalo mi je kisika, ostala sam bez raka. Bila sam jako malo sam imala na kilaži, rođena sam u Njemačkoj i onda kroz neko vrijeme isto nisam mogla ni glavu držati, ni ovo, ni ono. Tamo sam išla na neke kao terapije, pa su mojim roditeljima rekli da nam je bolje tu u Hrvatskoj, jer sam trebala terapiju svaki dan. Nakon recimo tog djetinjstva uključena sam na centar Goljak u osnovnu školu, tamo sam isto imala rehabilitaciju. Molim vas, stanite malo tu kod rehabilitacije. Što znači ta rehabilitacija i zašto je ona važna? Mnogi mladi ljudi sa cerebralnom paralizom su rekli kako im to ide na živce, kako ih to nervira, kako oni smatraju da nema nekog bitnog napretka, da se ne vide nekakvo izlječenje, ono što su oni nestrpljivo očekivali. Dakle, što se zapravo radi na toj rehabilitaciji i zašto je ona važna? Evo od vas iz prve ruke pa ćemo čuti od liječnika. Na rehabilitaciji se istežu svi vaši mišići. Da bi vi bili što opušteniji, vi morate rehabilitaciju imati stalno sa cerebralnom paralizom, stalno morate raditi jer je ona jako bitna. Vi ne samo da možete ostati u stanju u kojem jeste s rehabilitacijom, nego možda možete malo i napredovati. Sve ovisi koliko radite i kako radite. Znači,
kontinuiranu terapiju mora se imati, zato je to nužno za cerebralnu paralizu. I za vas je nužno da se koji put istegnete, a kamoli ne za nas koji imamo spazam, jer spazam nam grči svaki mišić u tijelu. I kad je on zgrčen, cijelo tijelo se grči, svi organi unutra se grče i grče se i noge i ruke, sve živo se grči. Jeste li vi isto tako sa svojim roditeljima putovali po svijetu tražeći neko izlječenje ili neku kvalitetu u rehabilitaciji? Jesu, moji roditelji su svugdje sa mnom išli, naravno isto puno novaca dali i onda su isto zaključili da to nema smisla, da će samo trošiti. I onda smo nekako nastavili sa životom. Da se okrenu mogućnostima, onim realnim mogućnostima koliko se može i da se u toj kvaliteti zapravo nađe. Jer je jako bitno da se iz osobe izvuku sve njezine realne mogućnosti. Čak i one možda za koje osoba misli da ih nema, ali uvijek treba pokušavati, treba se truditi. To ne znači da ćemo poletiti, ali ćemo imati bolji život. Tako je. Normalni život, je li tako? Hvala vam lijepa. Evo, gospodine doktore, izvolite, uključite se. Evo, o tome, možda prije nego što nam nastavite malo o značaju rehabilitacije, dobila sam dosta vaših pitanja da se objasni povremena paraliza. Ima li to veze sa ovom cerebralnom? Ne, sa cerebralnom paralizom, mislim sa ovom o kojima razgovaramo, ne. Ovo je, nažalost, trajna, ali kad govorite o paralizi, to nije pravi izraz. Pravi izraz je pareza. Mi u Hrvatskoj govorimo cerebralna paraliza, na ortopediji kažemo cerebralna dječja paraliza da bi istaknuli na leziju mozga u najranijoj životnoj dobi. Englezi kažu isto jednostavno cerebral palsy, međutim njemačko jezično područje je možda najbolje. Oni govore o infantile cerebral paresis, ne paralizis nego paresis. Dakle, oni u naslovu paralize kažu da je infantilna, dakle nastala vrlo rano, već i intrauterino može, cerebralna zna se, misli se na mozak, a pareza, dakle djelomična oduzetost pojedinih funkcija. Karakteristično je za spastični oblik, koji je najčešće 80% i na sreću se najlakše liječi, da mi kod takvih osoba, djece ili odraslih, imamo problem takozvani non-volt, non-potest. On ne zna napraviti pokret. On može, ako ga poškakljete, dignit će stopalo, ali kad mu kažete, ja to kažem, volim reći, to je zahtjev, aktivnost na zapovjed. Ti napravi to, on to ne zna napraviti. Ja ga poškakljem, on zna. I to je, vidite, greška kod liječenja što se vrlo često zanemari aktivni pokret. Nek se forsira pasivni pokret u prijeoperacijskom liječenju, odnosno uopće u fizikalnom tretmanu. I isto tako, ortoped koji operira dijete, on mora pripremiti, mora ga naučiti. Dakle, dijete ne zna napraviti pokret. Istina da ne može zbog hipertonusa jedne grupe mišića, drugi koji su antagonisti suprotnog djelovanja, su normalnog ili nižeg tonusa, pa i ne može. Ali on barem može prstom dignuti gore ili nešto napravi. Dakle, naučiti ga, jer ako ga ne naučimo, ni nakon operacije rezultat će biti loš, jer on ne zna napraviti pokret. Hvala vam lijepa. Evo čujem da nam se pridružio i gospodin Vujec iz Varaždina, predsjednik ovog saveza, gospodin Ivan Vujec. Dobrodošli, poštovanje. Dobar dan, pozdrav vama i vašim gostima kao i svim gledateljima. Evo, molim vas, pridonesite sad ovom našem skupu, ovom našem razgovoru. S obzirom da sam čula da nam još ima svega 10-ak minuta do kraja emisije, što biste vi kao poruku dali, dakle svima nama i cijeloj zajednici, ali i osobama s cerebralnom paralizom, koliko cijelo društvo može pridonijeti, pogotovo osobe s cerebralnom paralizom, same sebi u kvaliteti življenja, da bi taj život bio čim bolji, kvalitetniji, humaniji i dostojanstveniji? Pa
gledajte, ja mislim da upravo osobe s cerebralnom paralizom najviše mogu doprinijeti aktivnom životu, znači aktivnom stvaranju, a mislim da i društvo naše puno radi na tome, jer sve više imamo djece s cerebralnom paralizom koje od rane životne dobi uključene rehabilitacijske postupke, sve više imamo prisustvo rehabilitacije u manjim sredinama, znači da ne moraju ti ljudi dolaziti samo u Zagreb ili ono kao što smo čuli prije putovati u Mađarsku, nego jednostavno znači najbolje rehabilitacija je u blizini kuće, najbolje da se ta djeca što ranije uključe u dječji vrtić, da se uključe u matičnu školu koju pripadaju, da nakon matične škole završe srednju školu. Mi imamo puno mladih ljudi koji su završili fakultete, nažalost mali broj se zapošljava s obzirom na situaciju u kojoj je naše društvo, ali mislim da je to krajnji cilj da se ljudi zaposle, da dođe do svog radnog mjesta, da nezavisno žive, da su punopravni članovi društva i mislim da tim putem bi trebalo dalje ići i jednostavno na tom što više radite. A vi kao krovna udruga imate možda neke projekte koje želite sada najaviti? Pa gledajte, mi imamo dosta tih projekata, mi smo čak, evo sad imamo jedan projekt Kinesek, znači koji bi išao za tim da bi se moglo vježbati kod kuće, to smo sa jednom grupacijom mlađih studenata napravili, mislim koji će vjerojatno krenuti od jeseni i koji će pomoći upravo osobama s cerebralnom paralizom da se što aktivnije uključuju u samoj kući, znači da mogu vježbati uz nadzor stručnjaka. Zatim imamo projekte da ćemo ići na međunarodnu suradnju, da ćemo jednostavno pošto ulazimo u Europsku uniju, jednostavno imate iste pristupe kao što ima kompletna Europska unija prema osobama s cerebralnom paralizom i jednostavno znači da se ta djeca osjećaju jednako važna i jednako tretirana kao što je u cijeloj Europi. Hvala vam lijepa. Hvala vam lijepa. Pogotovo vam zahvaljujem na ovom iskazu kad ste govorili da je jako bitna ova prirodna socijalna integracija. Rekli ste i u vrtiću i u školama. Dakle, na nama, ostaloj zajednici je da prihvatimo to i da ne dajemo mi njima pravo. Oni već imaju to pravo, nego mi se moramo educirati i mi moramo znati sami kako se približiti. Hvala vam lijepa i poštovanje, gospodine Vujec. Hvala vama. S obzirom da nam je stvarno ostalo jako malo vremena, ja bih vas molila da nam evo onako vrlo kratko odgovorite ovo što su me zamolili. Naime, mnogi su roditelji pitali, čuli smo da cerebralna paraliza, osim tog strašnog stanja i te ozbiljne dijagnoze u sebe nosi još i neke druge probleme kao što su problemi vida sa srcem ili tako. Izvolite, je li to uistinu tako? Vid, sluh, često je strabizam, škiljavost u djece sa spastičnim, dakle hipertoničnim deformacijama na periferiji, dakle to škiljavost je česta, može biti oštećen sluh, rekao sam vid. Može li se to prevenirati? Ne može? Može, ali na vrijeme. Može, mislim, strabizam zašto ne bi mogao i operirati ili liječiti, zašto ne, dapače. Ali ono što smo rekli, kad ste rekli ko je kriv, nisu krivi roditelji za dijagnostiku, a za nešto možda jesu, ali za dijagnostiku oni nisu. Krivi smo mi liječnici. Dakle, u tom lancu neuropedijatar, neurofizijatar i ortoped, ako neko ne zna, onda bolje da se ne bavi s tim problemom. Ali neko može znati, ali evo, svi griješimo pa i tu. Dakle, kad bude manje grešaka i kad bude bolja suradnja u tom lancu, što je loša još uvijek u Hrvatskoj, ali nije samo u Hrvatskoj, nego i u Europi, pa možda i u Americi. Ali zašto je tome tako? Zašto ta koordinacija, ta riječ koordinacija u svakoj emisiji mora biti? Ne može se možda sad javno govoriti, ali ako vi idete meni, a ne meni, onda više meni ne možete doći. A čuli ste, najbolje doći tamo gdje je dvorište, gdje je tvoja kuća. I roditelj je važno da ostavi dijete vrlo blizu, jer mu je to zgodno i tako. Ako vi dođete k meni u Zagreb, ortopedu, i ja operiram, a neće fizikalno rehabilitirati se pred kućom, onda više ne možete doći. I toga ima. Možda niste znali, ali ima i toga. I zato su onda loši rezultati. Ali to je nešto što ne bi smjelo biti. I na tome trebamo svi inzistirati. Neću govoriti šta to znači. Evo. A sad bi gledatelji rekli, baš to nas zanima. Kad bude to bolja suradnja, ništa, to. Ne. Mi na pristojan način sve kažemo, ali apsolutno ste sve to rekli. Je, jasno. Vi ste nešto htjeli još reći? Pa,
Upravo možda ovo kad govorimo o toj bitnoj koordinaciji, dakle da je jako bitno poštovati mišljenje liječnika i ta rehabilitacija i ovo sada rekli ste i za alternativu. Što biste vi poručili evo mnogobrojnim roditeljima koji su mi rekli, ili moram također reći mnogobrojni alternativci koji su rekli ja imam dokaze da ja liječim cerebralnu paralizu. Poštujem vaš stav, ali o tome također da gledatelj svaki, pogotovo roditelj koji onako ima jako velikih problema s egzistencijom, mora dobro prosuditi, dakle stvarno dobro prosuditi hoću li vjerovati liječniku, alternativi ili to kombinirati, ali to isključivo može biti samo vaša prosudba. Izvolite vaš stav o tome. Pa moj osobni stav je, ja nisam za alternativu, mislim probali smo i to, ali mislim nema od toga ništa. Medicina je dokazano da tu ima pomoći, rehabilitacija, terapija, što više, to bolje i u kući i recimo moja Paula, ona ima u školi, ima terapiju, ima u kući, dolazi fizioterapeut, ima u udruzi i radnog terapeuta i fizioterapeuta, idemo jahanje, plivanje, što više toga, te aktivnosti što je njoj i zabavno, a inače je jako društvena, u stvari većina su jako društveni i družimo se stalno i često u udruzi. Tako da što mora li više se mijenjati terapije. stil života u odnosu na drugu djecu? Ne mislim sad na rehabilitaciju, to je jasno. Ali recimo smijete sve jesti. Da. Da, ili sad ste pogledali liječnika? Ne. Je li smijete ili? Smije, ako nemate problema sa želucem, onda smijete. Dobro. Ako imate, onda ste kao one osobe koje imaju želučane probleme. Pa onda... Ili ako se ne razgibavam i propustim rehabilitaciju, a volim si papati slatko ili ne znam nešto, onda moramo na to paziti. Onda ću se udebljati, naravno. To je najveći problem, što nema aktivnosti, u kolicima su pretežno i a ako vole puno papati slatkoga, onda dođu ovako kao ja, recimo, na tu težinu i onda je to veliki problem. Ima nas više koji bi trebali pripaziti, se stalno održavati. Da do toga ne bi došlo, to je jako nezgodno. Kile onda jako teško skinete, pogotovo mi koji sjedimo u kolicima. Problem je u kilama, ako mogu se ja uključiti, recimo dijete sa cerebralnom paralizom, mislim na spastični oblik, kao što smo rekli da je najčešći, koje može biti perfektno nakon fizikalnih mjera liječenja, nakon operacije i sve, ali ako dobije na kilaže, sjeće mu lica kao lica. Mislim, može sjesti. I hod će biti sve slabiji i slabiji, klekne na koljena, onda mu preostaje invalidski. I to se dešava. Dakle, vrlo je važno, može jesti sve, ali treba znati da ne bude debeljuca ili debeli dečko. I s obzirom, evo sad stalno mi govore još malo. Član ste stručnog savjeta, dakle krovne udruge, u tome ste dugi niz godina, liječnik ste, surađujete u svim njihovim poljima života. Koje smjernice, s obzirom da ste član stručnog savjeta, vi odašiljete gore, odozgora, dakle kao krovna udruga i vladi i saboru i svim društvenim instancama da kvaliteta života osoba s invaliditetom, pogotovo osoba s cerebralnom paralizom, bude daleko bolja. Pitam vas to zato što smo potpisnici svih konvencija, povelja, pravilnika, a još uvijek mi se događa da mi se svakodnevno javljaju ljudi sa istim pitanjem. Dakle, sve imamo, a zapravo lutam i dalje od adrese do adrese. Kažu mi samo minutica i da vas stignem pozdraviti. Izvolite. Kažem, problem je kad postane dijagnoza, onda nam ni država neće pomoći. Kad postoji dijagnoza, niko. Ali ne smije postojati, moramo na vrijeme, jer sam rekao, ovo što je vaše dijete je prekasno, treba unutar 6 mjeseci. 6 mjeseci je već kasno, treba odmah. Čim se posumnja na dijagnozu, treba ići tražiti neke patološka stanja kod djeteta, a ne čeka da se razvije klinička slika. Postoji ultrazvuk, magnetska rezonanca, ali naša država je siromašna, pa magnetska rezonanca, recimo, ne može se koristiti za neki znanstveni rad. Nemamo novce. Ali dobro, moralo bi onda to, ovo što ste rekli od ozgora, nek se dozvoli da jedno dijete bude kompletno obrađeno. Dakle, ultrazvuk mozga, kompjuterizirana tomografija i magnetska rezonanca. Jer svi to zaslužuju. I zaslužuju, da. Dakle, to je ono od ozgora. Dragi gosti, od srca vam zahvaljujem i mi ćemo naravno nastaviti razgovor i dogovoriti se za još jednu emisiju o tome, a za tjedan dana, poštovani gledatelji, naravno dočekujemo naše paraolimpijce. Do tada srdačno vas pozdravljam, svako vam dobro poštovanje i veliko mi je zadovoljstvo što smo mogli ovdje čuti kako osobe s cerebralnom paralizom itekako mogu i puno učiniti i voljeti. Samo im svi drugi trebamo reći stalo nam je do toga i do vas. Poštovanje i svako vam dobro.